Tržište rada već nekoliko godina vapi za radnicima. Dio te potražnje u sve većem broju namiruju umirovljenici, kojima zakon dopušta da rade polovicu radnog vremena bez gubitka mirovine. U samo 6 godina njihov se broj gotovo udeseterostručio, ne toliko zbog dosade ili želje za radom, nego zato što tako krpaju jedva održive mirovine. Prema posljednjim statističkim podacima Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, a koji se odnose na rujan 2022. godine, u Hrvatskoj je trenutno zaposleno 23.949 umirovljenika. Razlozi njihove ponovne aktivacije na tržištu rada su razni, ali gotovo 74% njih su se odlučili na to zbog teške materijalne situacije. Oni su primorani zbog teškog siromaštva i uvjeta u kojima žive, dok neki ostali ovih 26% imali su i prije dobre plaće, bili su na nekim menadžerskim, direktorskim pozicijama ili u visokom obrazovanju, te su oni nastavili sa jednim manjim tempom nastavili raditi. Nakon umirovljenja većina njih ne može raditi u struci, nego im se nude nisko kvalitetni i niže plaćeni poslovi. Najveći broj njih, 4101, je zaposlen u trgovini na veliko i malo. Zatim slijede stručne, znanstvene i tehničke djelatnosti u kojima je zaposleno 3134 osobe. Zatim slijede prerađivačka industrija, 3092 osobe, te administrativne i pomoćne uslužne djelatnosti gdje ih je zaposleno 2572. Riječ je uglavnom znači o slabije plaćenim i manje kvalitetnim poslovima i poslovima u kojima nekadašnji zaposlenici, a sada umirovljenici, nisu radili i naravno ne žele raditi u starosti poslove koje ili ne znaju ili su im teški i fizički i slabije plaćeni. Zbog toga je i brojka od samo 2% zaposlenih umirovljenika do polovice radnog vremena među najnižima u Europskoj uniji. Prosjek u Europskoj uniji je preko 15%, a u skandinavskim zemljama, jednom Islandu, ide čak do 40%. Najviše zaposlenih umirovljenika je u gradu Zagrebu, njih čak 6830. Zatim slijede Splitsko-dalmatinska županija, 2624, Primorsko-goranska, 2455, Istarska 1993, te Zagrebačka 1354. Svi oni se nakon umirovljenja zapošljavaju na 4 sata dnevno, ali zbog nedostatka radne snage zamoljeni su da ostanu raditi i duže, ističe Knežević. Zapravo veliki je problem i što nekad nije samo 4 sata, nego i više. Što je naravno naporno umirovljenicima i oni to ne mogu pratiti tempo, pa zbog toga ili se uopće u pravilu odbijaju te poslove, ako se zaposle ne mogu dugo izdržati. Sa svojih 78 godina još uvijek rado dolazi na povremeni administrativan posao i gospođa Mira Hendija, koja je odlučila da financije nisu njezin motiv zaposlenja, nego želja i volja za radom. 3 do 4 puta tjedno dolazi na posao u Sindikatu umirovljenika Hrvatske i savjetima pomaže onima kojima je to potrebno. Dok sam ja radila, ja sam u ono vrijeme sa umirovljenicima bila u kontaktu, jer je moja šefica mene preporučila i koja je bila prije na radnom mjestu gdje sam ja, s kojeg sam ja otišla. Tako da sam se ja odmah uključila u rad umirovljenika. Ja iz financijskih razloga nisam tu, ja imam relativno dobru mirovinu, imam sređenu obiteljsku situaciju, što je najbitnije. I ja iz toga da izoštravam svoje sposobnosti i dokle god budem mogla otići i vratiti se, kako ja znam reći, dok me mozak služi i dok me zdravlje služi, pomagat ću uvijek drugima koliko je u mojoj moći. Iz Sindikata umirovljenika upozoravaju da vlada još uvijek nije prilagodila zakone prema zaposlenim umirovljenicima na tržištu rada. Naime, ako zaposleni umirovljenik završi na bolovanju duljem od 42 dana, njegovo bolovanje neće ići na teret HZZO-a, već poslodavca. Tu država nije pomogla da se i poslodavci i umirovljenici osjećaju sigurno, prije svega poslodavci kojima je zato i malo i strah da se zaposle umirovljenici. Također imamo jednu diskriminatornu odredbu u Zakonu o odgoju i obrazovanju u osnovnoj i srednjoj školi gdje znači, učitelji i profesori kad napune 65 godina moraju ići u mirovinu. Iako je Zakon o radu piše da se svi mogu raditi do polovice radnog vremena, taj Zakon o odgoju i obrazovanju u osnovnoj i srednjoj školi zapravo ukida tu odredbu Zakona o radu. Za razliku od učitelja, vojnici i policajci mogu ostvariti pravo na pola mirovine i zaposliti se na puno radno vrijeme.
Procjenjuje se da u ovih oko 24.000 zaposlenih umirovljenika u Hrvatskoj, njih 25.000 starih od 65 godina nije otišlo u mirovinu, nego je nastavilo raditi. Kao i da nekoliko tisuća njih na sivome tržištu rada čuva djecu ili čisti kućanstva kako bi preživjelo. Razlog svemu tome je da čak 66% umirovljenika ima mirovinu koja je niža od hrvatske linije siromaštva, a koja za 2021. godinu iznosi 3.038 kuna.